Assalamu alaikum. Dobrodošli u novu epizodu serijala Ramazan, naša šansa. Ramazan, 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 ja habib. Prenosi se da je neki čovjek žurio na sabah. Išao je mračnom ulicom, u jednom trenutku pade i pokvasi svoju odjeću u bari koja je bila na ulici. Čovjek se vrati kući, opre prljavštinu, promijeni odjeću i ponovo krene na sabah. Ponovo se dogodi isto, pa se on ponovo vrati kući i ponovi sve kao i prije. Kad treći put krenu, pred sobom vidi čovjeka koji je nosio svjetiljku i osvjetljavao mu put. Čovjek ga uzeo za ruku i povede pred džamiju. Kad su stigli, on upita svog vodiča: "Ko si ti, čovječe?" On mu odgovori: "Ja sam Iblis." "Zašto si mi onda pomogao?" začuđeno upita čovjek. Iblis mu objasni: "Kada si prvi put pao, pa se vratio kući i pripremio ponovo za namaz, Allah ti oprostio grijehe. Kada si drugi put pao i vratio se kući pripremajući se za namaz, Allah je oprostio grijehe tvojoj porodici, pa sam se pobojavao da će Allah oprostiti grijehe čitavom ovom gradu ako bi ti još jednom pao pa se vratio i ponovo spremio za namaz." U Koranu se kaže: "Nema težeg namaza dvoličnjacima od sabaha i jacije, a da znaju kakve su nagrade u njima, oni bi na njih išli pa makar pužući." Esalamu alaikum. Gospodaru moj, u tvoje ime sam postio, u tebe vjerujem, na tebe se oslanjam i tvojom nafakom se iftarim.